Odlukom Ustavnog suda ponovno se aktualizirala rasprava o razlikovanju sveučilišnih i stručnih studija. Saga koja se vuče od travanjskog lockdowna izazvala je negodovanje studenata stručnih studija koji su pokrenuli inicijativu 300 je 300. U listopadu je predstavnike inicijative primio predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, dok od resornog ministra studenti stručnih studija još uvijek čekaju odgovor. Ustavni sud Republike Hrvatske po drugi put donio je odluku u kojom se poništavaju odredbe Zakona o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru koje izjednačavaju sveučilišne i stručne studije. Informacija je to koju su studenti stručnih studija saznali iz članka, nakon čega su zatražili sastanak s nadležnim osobama. Unatoč brojnim odbijenicama i odgodama, nekolicina je pomogla studentima koji su se pronašli u problemu. Jedan od onih koji podržaju inicijativu 300 je jednako 300 je i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji ih je primio na razgovor. Primio nas je predsjednik Republike 29.10. U jednostavnom nekakvom konstruktivnom razgovoru raspravljali smo o temi stručnih studija. Predsjednik je bio jako dobro upućen u temu jer su ga njegovi savjetnici prije toga uputili. Mi smo ga dodatno uputili u temu, pokazao je veliko razumijevanje za naš problem. Predsjednik podržava inicijativu u rješavanju ovog problema i nažalost njegove ovlasti su takve da nam može isključivo pomoći prijemom i nekakvom eventualnom medijskom promocijom. Očekuje se i odgovor ministra znanosti i obrazovanja Radovana Fuchsa. Ministar je najavio da prijedlog izmjene Zakona o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru ide u žurnu proceduru. Mi smo zadovoljni sa rješenjem koje je ministar ponudio. Dakle, to je rješenje Blaženke Divjak koje smatramo prihvatljivim, koje smatramo dobrim jer nas ponovo izjednačava sa sveučilišnim studijima. I evo, čekamo ministra da to u proceduru zbilja i krene. Spremni smo za e-savjetovanje, odnosno javnu raspravu. I evo, čekamo da ispuni svoju riječ, to što je rekao da će krenuti, da krene. Očekuju početak procedure najkasnije kroz sljedeći tjedan. Ukoliko se to ne dogodi, spremni su na dodatne pothvate. Ukoliko se to ne dogodi, morat ćemo ponovo poduzimati nekakve korake, ali zbilja iskreno se nadam da smo na cilju što se tiče Hrvatskog kvalifikacijskog okvira. Spremni smo izraziti svoje nezadovoljstvo na sve načine i dalje smatramo da konstruktivni dijalog mora biti prvenstven način rješavanja problema. Međutim, dovedeli nas se u tu situaciju da nemamo drugog izbora osim nekakvog prosvjeda, naravno u okviru važećih epidemioloških mjera. Spremni smo i na to. Nisu to jedini problemi s kojima se bore studenti stručnih studija. Iz tog razloga inicijativa 300 jednako 300 eventualno će biti preimenovana, a studenti će se kroz nju nastaviti boriti za unapređenja. Tako inicijativa ide dalje. Uvidjeli smo potrebu u studentskoj populaciji da pomognemo, da budemo tu za sve naše članove koji imaju bilo kakav problem. Dakle, to više nije samo problem HKO-a i akademskih naziva. Mi smo tu za njih, oni su tu za nas, držimo se zajedno, pomažemo jedni drugima i smatramo da je to jedino ispravno i prepoznali smo tu potrebu naših članova i studentske populacije općenito i da nastavljamo sa radom. Obzirom na visoki stupanj angažmana, predstavnica inicijative 300 jednako 300, Dijana Radovniković, pokazala je sposobnost kako u medijskim istupima, tako i u rješavanju ovog problema. Stoga ne bi čudilo da je u bližoj budućnosti vidimo i u nekakvoj političkoj ulozi. Svakako nemam trenutno odgovor na to pitanje. Prvenstveno želim naglasiti da uz mene tu postoji cijeli tim ljudi koji na ovome radi. Dakle, možda vidite mene zato što sam ja medijski lice inicijative, ali tu postoji jedan veliki tim ljudi koji vrijedno radi na ovome svemu i još jednom ovom prilikom im hvala na tome. Ja osobno trenutno nemam odgovor na to pitanje, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati, ne mogu isključiti nekako političko djelovanje, ali ni ne mogu u ovom trenutku reći sa sigurnošću da će se kandidirati za nešto. Ono što se sa sigurnošću može reći je da su studenti stručnih studija pokazali zajedništvo, kao i da se zbog toga nazire kraj ovog problema.